Radovi su obuhvatili i izgradnju kružnog toka, dvaju autobusnih ugibališta i novu javnu rasvjetu. Santore ulica je dugo godina bila u funkciji, njena sam postojeća nosivi dio bio u prilično lošem stanju, a i zbog činjenice da se na ovoj lokaciji radi novi veliki bolnički kompleks, trebalo je kompletnu infrastrukturu prilagoditi tim kapacitetima i količine prometa koje će gravitirati prema tom novom centru. Novim prometnim rješenjem omogućit će se protočnost vozila, a osim zamjene asfalta ugrađeno je 50% rubnjaka u dijelu talijanske srednje škole Dante Alighieri do Coatove ulice. Ugrađeno je i svih 38 slivnika, 4 kišna preljeva te kućni priključci na sanitarnu kanalizaciju. No građane više od svega zanima hoće li radovi biti gotovi do kraja listopada, za kada je i najavljeno. Tu je potrebno bilo osigurati jedan siguran i nesmetanu komunikaciju prvašića i svih ostalih učenika, roditelja. Radovi na osiguravanju zaštiti, znači tog koridora su napravljeni. Mi mislimo da ako ne bude bilo nikakvih velikih nekih vremenskih neprilika ili promjena, da će sigurno ispoštovati taj rok. S obzirom da je Santorijeva ulica zatvorena za sav promet, pristup roditeljima i djeci je omogućen zatvaranjem parkirališta osnovne i srednje talijanske škole. Kako je nemoguće drugačije osigurati pristup, mi smo morali preko tih parkirnih površina osigurati pristup pješacima, znači roditeljima i učenicima i nastavnicima, a omogućiti neki način da se samo ono nužna ona neka komunikacija motornih vozila koja će biti isključivo u funkciji opskrbljivanja i servisiranja te dvije škole, znači da se može to obavljati. U tijeku je ispitivanje uzoraka vode, pa idućeg tjedna kreće i izvođenje kućnih priključaka. Gradi se i retencija za prihvat oborinske vode parkirališta buduće pulske opće bolnice.